Nedavno ste kupili ili sada razmišljate o kupnji rabljenog automobila. Znate li da je svako drugo rabljeno vozilo moglo biti ozbiljno oštećeno ili pak s lažnom kilometražom? Pogodite koliko vam je prodavača spremno otkriti to. Jeste li stvarno sigurni u kakvim je nesrećama bio automobil? Nisu li dva automobila spojena u jedan? Kolika je stvarna kilometraža? Je li uvijek prolazilo tehničke preglede? Nikad. Nikad ne vozite automobil ako ne znate njegovu punu povijest. Uvijek provjerite vozilo putem Car Vertical izvješća. Pozdrav ljudi, Matko s vama, dobrodošli u novu emisiju The Engine. Zapratite me na Instagramu matko.theengine i posjetite webshop na matko.theengine.com. U današnjoj emisiji The Engine, Opel Insignia prve generacije. Opel Insignia, model nastao 2008. godine. Od 2008. do 2017. traje ta prva generacija, naravno sa restylingom, da bi 2017. došla druga. Što se tiče konkretnog modela na testu, radi se o 2.0 CDTi dizelašu sa tvornički 160 konja, međutim ovaj na testu je remapiran pa ima 196 konjskih snaga. Jedna jako lijepa Insignia. Sigurno ste vidjeli ovakve na cesti, mislim sigurno ste puno Insignia vidjeli na cesti, sad pitanje je koliko je bilo baš ovakvih. Ovo je jedna jako, jako lijepa bijela, crni krov, crne felge. Što se samog modela tiče, jako uspješan Opelov model, naravno tu uvijek ima Astru i Corsu koji su njihovi klasici, međutim i Insignia se itekako dobro prodaje, a mi ćemo danas u ovom testu pokušati otkriti zašto je to tako. Što se prednje kraja Insignia tiče, on mi se sviđa. Na ovom automobilu ćete primijetiti da su zapravo sve lajsne kromirane, isto kao i ova prednja maska, koja nije pretjerano velika, nije pretjerano upadljiva. Možda bi volio da je ovaj Opelov znak nešto možda malo manji, ali nema veze što je tu je. Također možemo vidjeti svjetlosnu grupu koja je lijepo odrađena, znači u skladu je dizajnirana i svjetlosna grupa, odnosno sami far sa ovim crtama na haubi. Ispod imamo naravno maglenke, jedan dizajnerski detalj. Evo ono što možemo ovdje vidjeti je da, s obzirom da je sve kromirano, tako isto imamo i kromiran okvir tablice. Znači evo kad već tu piše Auto Bobić, ovo je automobil od prijatelja. Prijatelj ga je kupio u tom Auto Bobiću i dobio je dvogodišnju pismenu garanciju na namjenjači motor, tako da eto, ako kupujete auto, možda bi vas to moglo zanimati, čisto onako usput da spomenem. Bočna linija mi se jako dopada, ono što ovu Insigniju definitivno jako diže su ove felge nisu baš česte na Insignijama. Felge od čak 20 cola, tako veliku dimenziju na niti jednoj Insigniji iskreno još nisam vidio. Crne lakirane ovako baš jako lijepo izgledaju i u skladu s tim je naravno i ovaj krov koji je također ima crnu foliju, zatamljena stakla i sve zajedno izgleda jako, jako lijepo. E sad dolazimo do zadnjeg kraja. Zadnji kraj meni osobno nekako malo zašiljeniji, malo agresivniji od onog prednjeg i zapravo mi se on uz bok dopada više od onog samog prednjeg kraja. Dosta to lijepo izgleda, ovdje jedan onako zašiljeni kao lip spoiler, koji to nije naravno, ali dizajnerski gleda jako lijepo. Jedna dominantna lajsna sa Opelovim znakom, ispod se naravno može podići prtljažnik. Što se prtljažnika tiče, evo kad smo ga već otvorili, dosta je veliki otvor, tako da će se moći jednostavno odložiti stvari. Kao što vidimo, dosta se visoko diže, tako da ne biste trebali udarati niti glavom. Dole imamo jedno još tako duplo dno sa nešto mjesta za neke sitnice ili recimo set za reparaciju gume. Nema mjesta za rezervni kotač. I ono što mi bi još završio, evo, dizajn ovog zadnjeg kraja je taj jedan veliki onako glomazni zapravo branik. I isto tako jedna ispušna cijev ovako malo uvećana, sviđa mi se što je pravi auspuh. To je još bilo to doba kad rozete nisu bile u modi. Idemo zaviriti u Insignijinu unutrašnjost. Prvo ćemo vidjeti koliko mjesta ima na stražnoj klupi.
Inače, Sic je namješten za nešto višu osobu od mene, ovdje sam ga malo gurnuo nazad, recimo 185 cm, međutim vidimo da i dalje ima dosta mjesta za koljena. Za same dole, za sama stopala nešto malo manje, sviđa mi se što imamo ovdje jedan džep, ventilacije su tu, jedan mali kao pretinac, utičnica 12 V, ha, relativno veliki ovaj središnji tunel, tako da troje ljudi se neće baš moći voziti. Ono što je ok je mjesto za glavu, gore dodirujem s kosom, moglo bi to možda biti i bolje, međutim s obzirom da se radi o padajućoj liniji, rekao bih da je to očekivano. U vratima imamo veliki pretinac, što je dobro. I još jedna stvar, sad neću spuštati zato što sam prao auto, međutim prozor se spušta skroz do kraja, što zapravo je danas gotovo, pa možemo reći da je rijedak slučaj, obično prozor ostane onako malo otvoren. I još jedna stvar, da ne zaboravimo, središnji naslon za ruku sa dva cup holdera i sa pretincem. Dakle, sve na mjestu. Isto tako vidimo kožna sjedala koja su perforirana, jako lijepo izgledaju. I sjedala se naravno daju spustiti i to po sistemu 60-40. Sada je vrijeme da sjednemo na najbolju poziciju u automobilu, a to je naravno ona vozačeva. Prvo što možemo vidjeti kad otvorimo vrata je ovaj Opel prag nas čeka. Druga stvar, evo da pokažemo ključ, Opelov skakavac iz 2008. godine, još dugo godine taj ključ bio aktualan u Opelovim modelima. I za početak da pogledamo sjedalo, opet ponavljam, kožna. Ovo su zapravo sportska sjedala, vidimo da su itekako profilirana, opet kažem perforirana, prednja sjedala imaju i ekstenziju za noge. E sad jedna stvar još zanimljiva je to da vozačevo sjedalo, odnosno prednja sjedala su oba grijana, ali samo vozačevo je hlađeno. Međutim, to je za vozača idealno i osobno sam sigurno, ako ste me pratili i gledali, znate da sam veliki fan hlađenja sjedala, pa idemo sada vidjeti kako to funkcionira u Opelu. Evo nas u interijeru Opel Insignia. U interijeru samo imam par zamjerki, generalno mi je on lijep, generalno mi se sviđa dizajn, sviđaju mi se linije. Što se samih vrata tiče, imamo veliki pretinac u vratima sa samim kontrolama za prozore, retrovizori se namještaju ovdje. Jako lijep odrađen dizajn vrata, ovo tu je malo mekše, nije ono najtvrđa plastika, također nešto klavir crne plastike, nešto imitacije brušenog aluminija i ono što mi se sviđa što su ovi ovdje paneli kožni. E sad, što se tiče ovog dijela koji bi obično trebao biti onako, ja kažem, najvažnije, zato što em upravljate autom s njim, em u biti cijelo vrijeme gledate u ovaj dio, to su cajgeri i volan. Cajgeri mi se dopadaju, tu nemam nikakvu zamjerku, sviđaju mi se ovi opet krom prstenovi okolo. Jedina možda zamjerka na bord kompjuter što nije u boji, nego je samo naranđast, ali eto što je tu je, tako je to bilo te godine. Moja zamjerka, jedna od zamjerka u interijeru bi išla na ovaj volan, odnosno na dizajn volana. On je trokraki, multifunkcionalni, kožni, perforirana koža na ovim dijelima gdje se najviše koristi. Multifunkcije su sve tu, sve super, međutim ovaj središnji dio jednostavno ja nikad to u Opelu neću shvatiti. Iskren ću bit i već sam vozio taj auto, da, ovaj volan izgleda uživo puno bolje nego na slikama, ali i dalje ne baš najbolje. Mislim da su ovaj dio napravili duplo manji samo ovdje u sredini da bi taj volan bio puno ljepši i zaista mi nije jasno da su napravili ovo. Jedan detalj, evo čisto da primijetimo, dole su papučice, kao što vidimo također škromirane. Što se tiče središnjeg dijela, pa on je onako, danas ako gledamo iz današnje perspektive, ima onako višak tipkica. Međutim, u toj godini je to sve bilo normalno, imamo sve najnormalnije kontrole. Što se tiče samog ekrana, on naravno nije na touch, nego njime upravljamo sa ovim ovdje kontrolama. Što se tiče još nekih zanimljivosti, ovdje imamo parking senzore, dosta velika tipka, i ovdje palimo modove vožnje tour, odnosno to bi bio nekakav ekonomski mod vožnje, i sportski je ovdje. Što se tiče klima uređaja, on je ovdje, naravno automatski, grijanje sjedala se pali ovdje, hlađenje ovdje. E sad opet jedna mala zamjerkica, a to bi bilo, samo malo da vam okrenem ovako, a to bi bio ovaj ekrančić koji, kao što vidimo, prvo jako je malih dimenzija, vidimo sad kad upalimo hlađenje sjedala, imamo 3 stupnje, međutim vidite kako to funkcionira, isto tako pojačavanje, smanjivanje ventilatora, ako uključimo grijanje sjedala, to je sve tu, sve je dosta natrpano, dosta se morate zagledati da bi sve shvatili i mislim da su to mogli bolje odraditi. Ok, ne mora biti u boji, može i samo ovo naranđasto na crnome, međutim da je malo veći i da je to sve malo jasnije s obzirom da je bilo mjesta,
ali eto, tako je kako je. Klavir crnu plastiku imamo i ovdje na središnjoj konzoli, ovdje naravno pepeljara sa upaljačem, mjenjač, ručica mjenjača je jako lijepa, koža, imitacija brušenog aluminija, nešto kroma, sve to na mjestu. Što se tiče ovog središnjeg dijela, odnosno ovih ovdje kontroli, s njima kontrolirate naravno taj ekran, znači ovime i ovime, to vam dođe na isto, to je nekakvo recimo kao joystick u BMW u onaj iDrive, tako Opel ovdje ima isto ovaj scroll sa tim tipkama. Ovdje je naravno ručica, odnosno nije više ručica nego tipka, automatske ručne kočnice, dva cup holdera koja možemo prekriti, Volkswagen style, to mi se, taj pretinac mi se sviđa, i isto tako kad dignemo naslon za ruku, ovdje je jedan manji pretinac i ovdje je jedan veći sa priključkom za AUX kabel i USB priključkom kad spustimo naslon za ruku, kao što vidimo on je kožni, i to bi bilo zapravo, to bi bilo više manje to što se tiče insignijinog interijera. Moj zaključak bi bio da su sve jako lijepo odradili, možda čak iznad očekivanja. Zamjerke generalno dvije bi bile na ekrane, znači bord kompjuter i ekran od klime bi mogli biti prvo veći, drugo u boji, jasnije napravljeni. To prva stvar, a druga stvar bi bio taj volan. Sve ostalo mi se generalno dopada, mislim da su s ovom središnjom konzolom, s ovim samim oblikom ovako u širinu napravili jako dobar posao. Također ovaj cijeli središnji greben je dosta masivan. I na kraju krajeva sjedala koja su prekrasna. Spomenuo sam koji je motor unutra, mi se sad idemo voziti. Evo nas u vožnji Opel Insignije. Opel Insignia kao automobil koji dolazi u dvije karoserijske izvedbe, to je ono što nisam spomenuo, a to je limuzinska i karavan. Što se tiče karavana, znate da sam 4 godine živio u Njemačkoj i mogu vam reći da Insignia karavana u Njemačkoj ima ono, neću sad biti nepristojan pa neću reći kao čega, ali zaista velik broj karavana na cesti općenito u Njemačkoj. Međutim, baš te insignije su mi ostale onako urezane u pamćenje kao karavani koji se često koriste i privatno i poslovno. Vrlo praktičan auto. A što se tiče ove izvedbe koja je nešto malo manje prostora nudi, nudi neke druge stvari, a to je ta neka atraktivnost, pogotovo ovaj automobil koji ima dvolitrini dizelski agregat, već spomenuti 118 kW, 160 tvorničkih konja, međutim s mapom on sada ima 196 konjskih snaga. Što se vožnje tiče, generalno sam se pribojavao jedne stvari, međutim na kraju je to dobro, a to je ovoga mekoća u vožnji. On je generalno što se ovdje sa tiče onako baš lijepo podešen. Bojao sam se radi ovih felgi od 20 cola i radi relativno niskog profila gume da bi to moglo biti malo tvrđe. Međutim, baš onako lijepo leži na cesti. Još jedna stvar koja me iznenadila je koliko se lako Insignium upravlja. Prvo ima je zaista ovoga, volan se dosta može okrenuti, jako dobar anšlag i možete se, ima jako mali kut okretanja, tako da vrlo upravljivo auto. A druga stvar, volan koji je vrlo, vrlo lagan, neočekivano lagan i baš se, auto se baš jako lako vozi. E, kako smo hvalili auto, treba ga oko nekih stvari pokuditi, odnosno neka moja zamjerka u vožnji ovog Opela bi bila, u vožnji ove Insignije bi bila papučica kvačila ili ti ga kuplung. Zašto? Prvo, malo mi je kuplung pretvrd, a drugo, ono što je neobično, vjerojatno je to stvarno samo stvar navike, međutim dosta se visoko odvaja i to je onako kad sam sjeo u auto dosta ovoga, dosta onako ostavilo dojam na meni, ali kažem, vjerojatno je to stvar navike. Što se tiče ležanja u zavojima, nisu ovo neki zavoji, ali sam ja ušao s nekom malo neprilagođenijom brzinom, čisto da vam pokažem da Insignia itekako lijepo i stabilno leži na cesti, a s obzirom da imate ovakva sjedala i vi ste dosta stabilni u njoj, tako da što se tiče vožnje, mimo tog kvačila, zaista jako lijepo onako optimiziran automobil. Pričali smo na početku da je ovo itekako uspješan Opelov model. Ja imam neku svoju teoriju zašto je on uspješan.
Naravno, osim što je dobar, kvalitetan, lijepo izgleda, napravljen je tako da privlači široku publiku. Zašto široku publiku? Zato što možete, mislim, auto ima grijanje, sjedala hlađena, sjedala, ima dobru opremu, lijepa kožna sjedala, volan, multifunkcije, ksenonska svjetla, znači ima hrpu opreme, za relativno dobre novce, relativno, ajmo reći, jeftinije nego recimo konkurentna njemačka velika trojka, tako da za dobre novce možete dobiti dosta opreme i samim time onda privlači mlade ljude. Isto tako dizajn je napravljen isto tako da privlači mlade ljude. Tako da mislim da su pogodili s te strane, a s druge strane isto tako opet privlači obiteljske ljude zato što se radi o po jednoj ozbiljnoj limuzini u kojoj imate mjesta, imate veliki prtljažnik. Tako da ako imate obitelj, vi sa dvoje djece, muž, žena, dvoje djece, može bez problema funkcionirati s ovim automobilom. I mislim da su zapravo sa dizajnom i svim tim zajedno privukli jednu širu publiku i da im je zato taj model toliko i uspješan. To je bilo to što se tiče Opel Insignia. Ja se nadam da sam vam pokazao sve što vas je zanimalo. Like, share, subscribe, zapratite me na Instagramu matko.theengine, posjetite matko.theengine.com i vidimo se u nekom od idućih videa.